što je karcinom otočića. Karcinom otočkih stanica, također poznat kao tumor stanica otočića, relativno je rijetka bolest koja proizvodi abnormalne stanice tkiva pankreasa. Tumor stanica otočića se ponekad naziva i karcinoid pankreasa, endokrini tumor gušterače, pet, ili karcinom stanica otočića. Ovi tumori spadaju u nekoliko različitih kategorija na temelju tipova stanica endokrinog pankreasa koje djeluju. Postoje li simptomi ili priroda tih simptoma znatno različita ovisi o funkcionalnom ili nefunkcionalnom statusu tumora. Diagnoza se obično izvodi nakon laboratorijskih i slikovnih testova. Endokrine stanice gušterače proizvode hormone koji kontroliraju funkcije organa i stanica u cijelom tijelu. Ove se stanice skupljaju u gušterači kako bi formirale otočiće, također poznate kao Langeransovi otoci. Tumori otočnih stanica nazivaju se funkcionalnim tumorima ako njihova prisutnost proizvodi simptome, ili su nefunkcionalni u slučajevima kada tumor ne uzrokuje simptome. Većina funkcionalnih tumora je benigna, dok su većina nefunkcionalnih tumora kancerogena. Specifični tipovi tumora stanica otočnih stanica temelje se na hormonima koje stvaraju zahvaćene stanice. Gastrinom je tumor koji se stvara u stanicama pankreasa koji proizvode gastrin hormon koji aktivira otpuštanje želučane kiseline i taj im pomaže u probavi najčešće pronađena u glavi gušterače, gastrinomi su obično maligni i često uzrokuju proljev. Tumor glukagonoma oblikuje se u stanicama koje proizvode glukagen hormon koji povećava razinu glukoze u krvi i ti tumori često uzrokuju hiperglikemiju. Većina tumora glukagonoma je kancerogena, Inzulinom je tumor koji raste u staničnom tkivu koje proizvodi inzulin i koji proizvodi hormone koji kontroliraju protoglukoze u tjelesne stanice, osiguravajući energiju. Tumori insuloma mogu se razviti u bilo kojem dijelu gušterače i često su benigni. Vi pomasni tumori utječu na proizvodnju hormona koji kontroliraju ravnotežu vode, šećera i soli u tijelu, dok somatostatinomi utječu na stanice koje proizvode somatostatin hormon koji regulira proliferaciju stanica i neurotransmisiju. Nefunkcionalni karcinom otočnih stanica može potrajati mnogo godina da se razvije i često ne uzrokuje simptome sve dok i ako ne dosegne veličinu koja uzrokuje mehaničke poteškoće u tijelu. Opći simptomi mogu uključivati bol u leđima ili trbuhu, lošu probavu, proljevi ili kvržicu u trbuhu. Funkcionalni tumori proizvode simptome koji se temelje na hormonskoj proizvodnji koja je zahvaćena. To uključuje čireve koji se ponavljaju i bolesti probavnog trakta, kao i simptome niskog ili visokog šećera u krvi. Za razliku od drugih oblika raka, ne postoje standardizirani stupnjevi dodjeljeni karcinomu otočnih stanica, Liječenje se temelji na broju i mjestu tumora i može se sastojati od zračenja ili kemoterapije.